Pa kad smo već kod auta zbog kojeg ljudi dolaze na Street Race, ljudi moji, bacite pažnju na ovog piću. Damira Ožegović, dva puta motor iz Hayabuse, znači dva puta 1.3 Hayabusa motor, jedan napred, jedan iza, naravno 4 pogona. To je ukupno nekakvih 400 konja. Brutalan čopi. Vidjet ćemo danas kako će proći u svojoj klasi, sad na kvalifikacijama da vidimo vrijeme. 11.04 vrijeme, Fičeka, evo vidite.